1500 km južno je Kanger Lusuang, jedini kopneni grad na Grenlandu u kojemu je najveća zračna luka na otoku. U hangaru se krije rijetkost, helikopter Sikorski S-61. Jedini je spasilački helikopter na Grenlandu i uvijek je spreman za polijetanje. Pilot Fleming Bisgord obavlja rutinski pregled. Veoma sam sretan što mogu upravljati ovim helikopterom. U cijelom svijetu izrađeno ih je samo 116. Ova je iz 1965. 54 su mu godine. Stariji je od mene. Helikopter je namijenjen letovima na otvoreno more. Ako je potrebno, može se spustiti na vodu i tada služi kao brod. Funkcionalno je čudo, savršeno za ovdašnje surove uvjete. Kada bi Grenland bio danski divlji zapad, ovo bi bio konj kojeg bih odabrao. Bez sumnje. Kada nisu u misiji spašavanja, Fleming i njegov tim obavljaju čarterske letove. Na Grenlandu gotovo da i nema cesta. Teški se tereti prevoze helikopterom. Danas je Fleming u rudnik krede dostaviti stroj za drobljenje kamena. Putovanje od 100 km preko grenlandske divljine. Uvijek letimo blizu tla i promatramo što se zbiva dolje. Životinje i priroda uvijek su nam veoma blizu.